mira i ljubavi. To je cesta mira, cesta mira i ljubavi. Ima jedno obećanje, da će opet doći k nama. To je obećanje vjere, ufanja i ljubavi. To je obećanje vjere, ufanja i ljubavi. Kada sutra moraš poći sa križanja svoga puta, pođi putem Krista i ljubavi. Pođi putem Krista i ljubavi. Bravo, Katić!